radar, urmana, e radarul meu. Thank you.
središte. To je to. Put. Malo snimim. Kraj. Ne ima. To je to. To je to, vidimo se. Idemo sad negdje na kavu i idemo dalje. Uživaj, sve ima vezi. Nisam jedin nabudala, vidimo. Ti ode lijevo ili desno? Ti ću odmah kao. Jesam! Jesam! Evo ovdje ode na kavu.